Prije 3 mjeseca iz Kluba zastupnika SDP-a, konkretno naša kolegica Sabina Glasovac, je od Hrvatskih šuma zatražila određene podatke koji su se između ostalog odnosili na zapošljavanje u Hrvatskim šumama. 3 mjeseca iz Hrvatskih šuma na zastupničko pitanje ne žele odgovoriti. Ne žele odgovoriti kako se zapošljava. Danas znamo i zašto. Zato što smo iz SMS poruka koje su jučer objavljene saznali na koji način se vodi politika zapošljavanja u jednom javnom poduzeću. Meni je potpuno neshvatljivo da u sve druge poslove i obveze i probleme koje imaju bilo u Hrvatskim šumama ili u državi, predsjednik uprave Hrvatskih šuma i premijer imaju vremena baviti se kadroviranjem na razini pripravnika. A u stvari, možda to i odgovara na pitanje zašto se AP ne stigne baviti stvarnim problemima u državi. Zašto se ne stigne na adekvatan način boriti sa inflacijom, sa porastom troškova života ili kako pomoći hrvatskim građanima da se u ovim okolnostima u kojima žive mogu barem malo bolje osjećati tako što će im se osigurati veća plaća ili veća mirovina. Za to AP vremena nema, ali za pripravnika lovstva u Hrvatskim šumama je za to vremena ima. Ova je afera pokazala do koje mjere je Hrvatska okovana korupcijom. Ja ću možda sada pogriješiti, ali pokušat ću pobrojati sve one koji su se spominjali u ovim SMS porukama. Mi tako imamo glasnogovornika Andreja Plenkovića, predstojnika ureda Andreja Plenkovića, glavnog tajnika HDZ-a, tada predsjednika kluba HDZ-a, a danas potpredsjednika vlade, ministre HDZ-a, saborske zastupnike HDZ-a, predsjednika Sabora, koji traži da ga se informira o tome kako Hrvatske šume posluju. I o tome dobija informaciju. E to je Hrvatska danas. To je Hrvatska kojom upravlja i kadrovira HDZ. I ako se neko pita zašto u ovoj zemlji ne može biti bolje, onda je to odgovor. Zato što im je jedino bitno kako osigurati sebi i svojima posao ili radno mjesto, a uopće ih ne zanima kako ljudi žive. Hrvatska i građani Hrvatske su zaslužili bolje od ovoga. Izvolite. Kakve političke i pravosudne reperkusije ovog slučaja bi još dobro? Mislite li da će se išto dogoditi nakon ovoga? Da ne govorim u svoje ime, odgovor, barem u onom dijelu koji se odnosi na pravosudne reperkusije, dala je profesorica kaznenog procesnog prava Zlata Đurđević. Ona je vrlo jasno objasnila koje bi trebale biti implikacije ovakvog postupanja. Danas je u sabornici govorio Boris Milošević, bivši potpredsjednik vlade. Znamo što se njemu stavlja na teret. Znamo što se stavlja na teret drugim ministrima. Ja ne vidim razlike između SMS-a Milića ili drugih u odnosu na ono za što se u ovom trenutku vodi niz kaznenih postupaka. Ne vidim razliku. Ako razlika između toga postoji, onda očekujemo od Državnog odvjetništva Republike Hrvatske da mi ju objasni. Možda ću naučiti nešto novo. Međutim, ono što je važno, možda jučer ujutro kada smo otvorili Nacional, je i bilo dvojbe u autentičnost tih poruka. Ali koliko sam jučer mogao pratiti, osim jednog stanovitog Zoltana, svi drugi su potvrdili da su to njihove poruke i da su oni to tražili, da su oni to zahtijevali. Dakle, autentičnost više nije pitanje. Sada je pitanje samo da li će oni, čiji je to posao, koji su za to plaćeni, koji su za to imenovani, svoj posao odraditi. A da sve ne bi ostalo na mojem očekivanju, sljedeći tjedan imat ćemo prvo sjednicu Odbora za pravosuđe, na kojoj će glavna državna odvjetnica morati odgovarati na niz pitanja, pa i na ovo pitanje, bez obzira što ne ulaze u konkretne slučajeve, Boga mi će ovog puta morati, ako ništa drugo da nam objasne razlike u svojem postupanju, a onda će o tome govoriti i na plenarnoj sjednici. I da se ne zaboravi,
morat će Boga mi govoriti o tome zašto su 2021. jedan predmet držali u ladici, da li je AP, ta dva slova, jednostavna, a opet tako bitna, razlog zbog kojeg smo morali čekati dolazak ureda Europskog javnog tužitelja u Hrvatsku, da bi se određeni predmeti makli sa mrtve točke. 2017. nije bio problem prizvati Dinka Cvitana u Banske dvore. Nije. Poslije toga nije bio problem zvati Zlatu Hrvoj Šipek i davati joj svoje viđenje kako bi trebala postupati u određenim kaznenim predmetima. E pa da vidimo kako to funkcionira sada. Ja pritisak na njih nemam namjeru vršiti. Ali i ja, kao zastupnik, ali i kao građanin, i vi, kao oni koji u ime tih građana imate priliku postavljati pitanja, imamo pravo znati na koji način radi Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i zašto u dvije gotovo identične situacije postupaju na tako različit način. Na tako različit način. Znamo i zbog toga da najavio da će skupljati potpise za opoziv premijera, hoćete mu se priključiti? Apsolutno, to smo jasno rekli i iza toga stojimo. Mi smo na razini opozicije još od 9. mjeseca, kada je izašla u javnost afera INA, dogovorili niz zajedničkih akcija, dogovorili smo o tome tko će biti nositelj svake pojedine. Domovinski pokret je tada izrazio namjeru da budu nositelji akcije koja se tiče opoziva. Zajedno smo se dogovorili o trenutku kada će to biti pokrenuto. Prošli tjedan smo imali sastanak opozicije na koji smo se dogovorili. Od svih kolega koji su bili prisutni na tom sastanku, čuli smo da nam namjeravaju također podržati tu inicijativu i u ovom trenutku je samo pitanje kada će dokument biti gotov i kada će se skupiti potpisi, ali o ovome će se u Hrvatskom saboru raspravljati. I prije nego što me bilo tko pita da li je ovo promašena inicijativa, da li će na kraju na glasanju HDZ skupiti većinu, boli me briga. Potpuno jasno, boli me briga. Ako njihovi sateliti stavljaju svoj interes, ali još gore, Plenkovićev interes, HDZ-ov interes, ispred javnog interesa, onda želim da se to vidi. Onda želim da svaki građanin ove zemlje vidi tko stoji iza Plenkovića, tko stoji iza korupcije, tko stoji iza krađe novaca hrvatskih građana. Ovdje situacija, što se tiče konkretno šuma, što mislite, za šume smo saznali. Kao što smo saznali za INU prije 4 mjeseca. I kao što s vremena na vrijeme saznamo za neke druge. Ministarstva, saznamo za državne urede, saznamo za vjetroelektrane i Josipu Rimac. I svaki put nam se pokušava prodati priča da je ovo izdvojeni slučaj. A nije. Izdvojeno je samo trenutak u kojem će se za nešto saznati. Sjetite se robnih rezervi i onog kukuruza koji se trebao platiti više od tržišne cijene. Sreća za ovu zemlju je da smo za to saznali na vrijeme. Da su mediji objavili, a oporba reagirala u Hrvatskom saboru. I spriječili smo da se ta krađa dogodi. Nažalost, toga je toliko da za samo mali dio možemo saznati na vrijeme da spriječimo, za malo veći dio saznamo kada se krađa dogodila, a onda nam ostaje samo zapitati se koliko je još takvih slučajeva za koje ne znamo. Jer ako se moglo intervenirati, i pazite sad tu ironiju, tu bizarnost, za 6 sezonskih radnika na Korču. I kaže on, ja sam samo htio provjeriti. Ali zar je to posao direktora Hrvatskih šuma? Zar je to posao direktora jednog velikog javnog poduzeća koje se treba baviti jednim od najvrijednijih hrvatskih resursa, šume? Ogromno. 8000 zaposlenih. Ne znamo doduše koliko ih je zaposleno u zadnjih nekoliko godina sa SMS porukama, ali saznaćemo. Morat će odgovoriti na ovo pitanje, ako ne nama kao zastupnicima, onda sigurno vama kao medijima. Morat će odgovoriti na ovo pitanje. Ali ako se on kraj 8000 ljudi stigne baviti sezonskim radnicima na Korčuli, onda je potpuno jasno da se on svojim poslom ne bavi.
A to je brinuti se o tome da šume posluju uspješno, kvalitetno, da se u njima ne krade i da se naš prirodni resurs očuva. O tome se očito ne brinu, jer to nije bitno.